Mogu li Fantomi i Cardano upasti u budućnosti u ozbiljne probleme zbog svojih stable coinova? Zanima me vaše mišljenje, ovo će biti jako kratak video, ali molim vas od srca u komentar ostavite vaše mišljenje na ovu temu i stavite like i onda će jedan od vas koji bude komentirao osvojiti ovaj hardware cold wallet, znači tangen wallet ću nekome poslati na adresu. A ono što me zanima je sljedeće. Da li treba bježati iz fantoma i da li treba bježati iz kardana nakon svega ovoga što vidimo što se događa sa stable coinima? Vidjeli smo što se dogodilo sa Lunom zbog njihovog stable coina koji je pao dolje tera Luna sa onih 120 dolara je pala ispod nule, mnoge zavila u crno. Market cap je bio 46 milijardi dolara, sve se strovalilo dolje do dna. Da li se mi možda ulažući u fantomi kardana u budućnosti izlažemo nekom riziku, nekom crnom scenariju, što ako nešto pođe krivo sa stablecoinom od kardana ili sa stablecoinom od fantoma i onda samo zato jer je stable kon jedno jutro smo se probudili je bio na 0.91 ili na 0.88 nemam pojma i povuče onda fantom prema dolje povuče kardano uh, prema dolje. Što vi mislite o ovoj temi ljudi? Dajte like, stavite komentar zanimaju me vaši odgovori. Vidimo se.